Kako si danas, Torto? Tako sam uzbuđena, Henry. Nikada nećeš pogoditi što se događa danas. Što se događa? Ideš li na putovanje? Seliš se? Ili možda u grad dolazi cirkus? Ne. O, presporo. Biće rođendanska torta jednoj djevojčici. Torto, to su odlične vijesti. Mogao bi proći sa mnom kroz popis prije no što stigne. Naravno, Torto. Da provjerimo. Prvo, šećerne mrvice. Ovdje. Svječice. Ovdje. I zadnje, ali ne manje važno, moraš biti torta na 3 kata. I spremno. O, tako sam uzbuđena. Čekaj, što? Na 3 kata? Ali ja imam samo 1 kat. Neće biti dovoljno torte za njezine prijatelje i obitelj. Ali zar nije najvažnije da za sve ima dovoljno? Upravo si, Henry. Morat ćemo ispeći još 2 kata. Da je barem ovdje slastičar da nam pomogne. Imam jednu sjajnu ideju, Torto. Mogao bih postati slastičar i pomoći ti ispeći još 2 kata. To je sjajna ideja, Henry. Sada operi svoje ruke i onda ćeš biti spreman za rad. Naravno, Torto. Hvala, Slavino. Nema na čemu, Henry. U redu, sastojci. Tko je uz mene? Mi smo uz tebe, Henry. O, ovo je uzbudljivije od torte sa čokoladnim preljevom i jagodama. Jaja, brašno, maslac i šećer na usluzi zapovjedniče, Henry. U redu, jaja. Vi ćete ići prva unutra. Čast i zadovoljstvo je služiti vama, zapovjedniče. Ti si sljedeće brašno, zatim ti maslače. Sada, malo šećera, molim. Ide ti jako dobro, Henry. Sada trebaš to sve izmiješati. Tako je, Torto. Bok mikseru. Jesi li spreman? Spreman kada je ti, Henry. Tako, sve je napravljeno. Hvala mikseru. Bilo mi je zadovoljstvo, Henry. Bravo, Henry. Ako ovako nastaviš, bit ćeš gotov prije nego što 2 put kažem pita od breskvi sa dvostrukom čokoladom. Hvala, Torto. Trebam samo smjesu staviti u posude i sada je vrijeme da ih stavim u pećnicu. Bok pećnice. O, bog, Henry, ti maleni kolačiću, što danas pečemo? Rođendansku tortu! O, kako uzbudljivo. Čekaj. Ne želiš se opeći? Sigurnost na prvom mjestu. Oprostite, rukavice, sada ste vi na redu. O, ostavi ih sa mnom, Henry, bit će gotove za tren. Gotovo je, Henry. Nešto jako fino miriše. Odmakni se, vruća torta stiže. Hvala, rukavice. Henry, oni će doći po mene jako brzo, a mi nismo završili sve do kraja. Moramo požuriti. Ne brini, Torto. Kada se potpuno ohlade, počet ću sa ukrašavanjem. O, Henry, savršeno je. Nije još potpuno savršeno, Torto. O, Henry, tako sam sretna da bih mogla prsnuti. Woohoo! Odličan posao. Hvala, Torto. Ali nisam radio sam. Imao sam veliku pomoć cijelo vrijeme. Dan kad je Henry upoznao tortu, sa svima on se smijao. Dan kad je Henry upoznao tortu, s prijateljima on zabavio se. Henry! Moja mama me zove, Torto. Moram ići. Bilo je lijepo upoznati te. Zadovoljstvo je bilo moje, Henry, i hvala što si me napravio najboljom tortom ikada. Nema na čemu. Uživaj na rođendanskoj zabavi. Doviđenja, Henry! Doviđenja.